vidio je Bradarića u pokušaju prolaska. Tu je Karačić pokušao zagraditi loptu. Bradarić je uspio iščeprkati. Žajro iz Majstorović. Grbić i poigravao se Grbić, odlučio se onda na kraju pod pritiskom Bradarića. Karačić koji je presekao tu loptu na trenutak, no ide novi Hajdukov napad. Bradarić, dosta mjesta za ubacivanje. Bradarić na drugu vratnicu i to je još jednom otišlo Lokomotive koje, kažem, spašavao svoj momčad i na 0-0 i na 1-0 i onda je Lokomotiva došla do izjednačenja u 52. minuti. Opet Hajduk preko Dirnu ovu loptu, onda stiže Moro. Lijep potez Mora, ali Bradarić je bliži ovoj lopti i još je uspio pronaći Caktaša. Bradarić. Bradarić pokušao provući loptu pored Alaversa. E, dobro je prošao tamo Bradarić, evo prilike za ubacivanje, oštro na drugu vratnicu i autogol. Autogol je nogometaša Rudio. Pa ne uspjeva najbolje očistiti Juranović, ali Said je prenio, ide Hajduk naprijed preko Bradarića. Bradarić, Bradarić. Ali to je taj stil kojeg su izgradili u Velikoj Gorici i sve kreće od te kompaktne obrane, napred Zvolinski, ovi Afrikanci. A evo Hajduka napred i evo gola za 1-1. Skok je bio Žradija, ostaje posjed Hajduka. Bradarić dobro diže ovu loptu, evo prijetnje Ivanovski opet. Pa dobro, opet okretanje na Bradarića koji je bio dosta nezgodan u uvodu. Može li to ponoviti? Opet se lijepo riješio Marina koji ima puno problema. Otvoren prostor, gol. Krasan pogodak Bradarića. Kada mu ostavite prostor, onda to završi ovako, kažnjeno ili nagrađeno. Atakuju Hrvati. Udar po vratom. Hroši očin moment v ispolnjenju Hrvati. Duga lopta i ovo je moglo biti opasno. Iz ničega se stvorila šansa ovdje za Hajduka u sredinu. Fin protok lopte za Hajduke. Evo lopte na krilo. I sada još jednom brani Anže Malnar. Puca. Pa je možda zanimljivo danas vidjeti kakva će onda biti uloga Bradarića i gdje bi bio Memola. Vidimo da je Memola zauzeo ovdje ovo mjesto na lijevom boku. Pa a Bradarića vidimo desno. Tako je, po ovom rasporedu Bradarić je desno gore i evo taman ima jednu lipu priliku. I odlično, kakav gol Bradarića. Eto, spomenuli smo ga u pravo vrijeme. Nagađali smo gdje bi mogao igrati. Došao je po desnoj strani, bio je dosta... Bio je Krsnik u duelu s njim. Evo je sada napred za Krekovića. Još jedan put Kreković. Ide Bradarić. Nažalost, nema niko od igrača Hajduka. Evo, Kreković, Bradarić, odlična akcija, šansa i gol! Odlična akcija Krekovića i Bradarića, minijatura u 16 tercu.